malo više sam plaća ne može za dan. Budemo treba i vidjemo. Thank you.
Pehar, diploma i to. Kao? Možeš smijet, nemoj ti smijet. Evo, gotovo. Gotovo. Da, šutila. Da. Tak, tak. Nagi, nagi. Tak. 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 T
Трогове да јесте. Па ми се. Thank you.
Thank you.
Dame i gospodo, poštovani visoki čelnici Hrvatske demokratske zajednice Karlovca, Slunja i svih ostalih pododbora, srdačno vas pozdravljamo u ime Hrvatske demokratske zajednice Rakovica. Pozdravljamo i sve prisutne bez obzira na vjeru i nacionalnost. Dobrodošli i ugodno se osjećali na ovoj proslavi Hrvatske demokratske zajednice. Dame i gospodo, dragi gosti i svi prisutni, kao predsjednik Hrvatske demokratske zajednice Rakovica, prije svega želim uputiti brzojavnu čestitku našem predsjedniku predsjedništva Hrvatske, doktoru Franju Tuđmanu. Čestitku na izabranoj funkciji, da zaželimo mu dobro zdravlje i dug život, te puno uspjeha u daljnjim naporima za oživljavanje naše domovine. Zaželimo mu puno uspjeha našim čelnicima Hrvatske vlade. Pozdravljamo prisutnoga magistra primariusa doktora Vladimira Citanovića, zastupnika Hrvatskog sabora. Pozdravljamo gospodina Stjepana Čunka, potpredsjednika općinskog odbora Hrvatske demokratske zajednice iz Karlovca. Pozdravljamo i našeg čestitog gospodina veličasnog župnika Branka Dragojevića. Izuzetno mi je velika čast i zadovoljstvo što danas mogu sve vas pozdraviti u ime Hrvatske demokratske zajednice i u svoje osobno ime. Sretan sam i zadovoljan što smo se uvoliko. Ovo je veliki povijesni trenutak za sve nas, za našu lijepu Hrvatsku domovinu. Želim da se svi naši delegati bore za bolje sutra, da se bore i za izbore, da naša Rakovica i cijela općina Slunj siđe sa ljestvice najnerazvijenijih općina u Republici. Da se ovdje podignu tvornice, da se ovdje krene naprijed, da se vrate sva naša braća i sestre koji rade u tuđim zemljama sebi za kruh, da sa sebe skinu tere življenja koji rade u tuđim zemljama. U 1991. godine, tada je Kvaternik imenovao privremenu vladu s ministrom Vrdoljakom za unutrašnje poslove, Rakijašem za rat i Pahom za financije. 8.10.1871. godine krenuo je prema Rakovici sa 400 ustanika pod hrvatskom zastavom. Tražili su kraj njemačke vlade. Rakijaš je govorio da prestanu razlike narodnosti i vjere. Također rakijašske vlasti za slobodu i samostalnost Hrvatske. Kosti Kvaternika, Rakijaša i Baha prenesene su u Zagrebu.